predsjednice vijeća, župane, vatrogasni zapovjednici, vi, gospodo, sa braća, vatrogasci koji ste ovo čekali, koji ste toliko emotivno i iskreno o ovome danas govorili, ja imam malo problem u tome što se vrlo često ponašamo kad govorimo o sebi i o svojim dostignućima kao da nam je, da prostite, jučer otpao remek. Nije baš. Dakle, ovaj otok i Europa puno prije nego što su došli europski fondovi. On je Europa po svojoj kulturi, mada nema nekih značajnih gradova i renesantnih spomenika. On je Europa i zapad po kulturi svojih ljudi, njihovim radnim navikama, znanjima i vještinama. On je Europa po uređenoj infrastrukturi još prije 30 i više godina. On je Europa danas, kada gledajući ovaj velebni objekt, mislim velebni s obzirom da je grad mali, i da je to financirano skoro 80% novcem iz Europske unije, to ja zovem ispunjenjem svrhe. Dakle, ja Europsku uniju ne gledam kao nešto pretjerano emotivno. Ni pozitivno, još manje negativno. Ali dogod moramo neka svoja prava, neke svoje pravice, neka svoja prirodna prava koju kao nacija, kao država imamo, trgovati na neki način sa Briselom, onda je mjera uspjeha svaki euro koji je Hrvatska uzela od onih 100 ili milijon eura koji se nude. Svaki treba uzeti. I to za svrhovite, dobre stvari. A ovo je dobra stvar, ovo je sigurnost, ovo je očuvanje imovine, mira, spokoja ljudi ako hoćete. I da se vratim samo jednom rečenicom i primjerom na Bračane, moj posao i moj poziv, možda ne poslanje, moj stil života, zadnjih desetljeća mi je donio privatno i puno ružnih stvari, ali puno još više lijepih stvari. Jedna od tih lijepih stvari je svjedočanstvo o tome šta su Bračani napravili na dalekim krajevima svijeta, koje sam eto imao sreće obići, vjerojatno ne bih da nisam radio i bio to što sam bio. I gdje god dođeš i gdje god vidiš Bračane i nešto manje, ali jednako tako Hvarane, vidiš uspjeh u dalekim svjetskim bespućima, na dnu ili na vrhu oceana, bila to ognjena zemlja, bio to Punta Arenas, bio to Novi Zeland, bili to krajevi Australije, bio to vrh Novog Zelanda, bili to ribari u Takomi, kraj Sijetla, na sjeverozapadu SAD-a, uvijek su ti Bračani pokazivali da nisu ljudi koji će prevaliti put preko cijelog globusa da bi se zadovoljili bilo čime.